Nakon što su prethodne dvije održane elektroničkim putem, 17. sjednica Županijske skupštine Varaždinske županije održana je u Varaždinskoj glazbenoj školi, poštujući na taj način protuepidemijske mjere vezane uz COVID-19 infekciju. 12 vijećnika iskoristilo je svoje pravo na aktualnom satu kako bi županu, ali i zamjenicima župana postavili pitanja koja su se pretežno odnosila oko pomoći u vrijeme koronavirusa te aktualnim projektima. Dnevni red sjednice započeo je pak jednoglasnim prihvaćanjem odluke o javnim priznanjima Varaždinske županije za ovu godinu. Nagrada za životno djelo dodjeljuje se Stjepanu Šafranu. Nagrada za iznimna dostignuća u proteklom jednogodišnjem razdoblju Davoru Matačiću. Nagrada za doprinos ugledu i promociji županije u zemlji i svijetu javnoj vatrogasnoj postrojbi grada Varaždina. Nagrada za doprinos ugledu i promociji županije u zemlji i svijetu Damiru Crlenom. Nagrada za doprinos i ugledu promocije županije u zemlji i svijetu Franjo Klopatan posthumno. Jednoglasno su prihvatili i odluku o davanju suglasnosti za dodatno zaduživanje specijalne bolnice za medicinsku rehabilitaciju Varaždinske Toplice za građevinsko-obrtničke radove nastale po energetskoj obnovi. Specijalna bolnica Varaždinske Toplice traži suglasnost za dodatno kreditno zaduživanje putem dugoročnog kredita u ukupnom iznosu 20 milijuna kuna, a u svrhu financiranja realizacije investicija energetske obnove smještenih objekata, dakle i Minerve i skupa zgrade Terme, Konstantinov dom te Lovrina Kupelj. Kreditiranje bi se provelo po uvjetima, dakle 15 godina, uključujući poček od 24 mjeseca, način otplate u jednakim tromjesečnim ratama, a kamatna stopa je 2,5% godišnje fiksna, naknada 0,1% jednokratno na odobreni iznos kredita prije prvog korištenja. Ono što se nije moglo predvidjeti, znači neki objekti poput Minerve koji su sad već 40 godina stari i su očito u lošijem stanju nego se moglo pretpostavljati. Tijekom provođenja zahvata koji je u visokoj fazi realizacije došlo je do značajnih vantroškovničkih radova koji su uzrokovani upravo dotrajalošću postojećih konstrukcija i instalacija, a nisu bili predviđeni samim projektima energetske obnove. Vrijednost vantroškovničkih radova sada je dosegla 20,8 milijuna kuna s uključenim PDV-om. Od toga vantroškovnički radovi koji su vezani na samo energetsku obnovu su 1,56 milijuna kuna, dok radovi koji nisu vezani energetsku obnovu iznose 19,2 milijuna kuna. Ja bih samo nabrojao, znači o čemu se tu radi, tu su soboslikarski radovi, radovi na sanaciji lođa, instalacije antenskog sustava, vatrodojave, kanalizacijska instalacija sanitarnih i oborinskih voda, podopolagački radovi, sanacija ulaznih vrata, soba, kupaonica, rekonstrukcija krovišta unutarnjih bazena, zaštitne obloge od iverala za elektroinstalacije u sobama, sobna i kupaonska vrata s bravama, rekonstrukcija i sanacija toplovoda od Minerve do kotlovnice i uređenje trga Minerva. Jednoglasno su prihvatili i odluke o davanju suglasnosti za zaduživanje bolnice za energetsku obnovu zgrade Lovrina Kupelj, kao i za energetsku obnovu skupa zgrada Terme, Konstantinov dom, hidroterapija Terme i Konstantinova Kupelj, pri čemu se tražilo produženje roka korištenja kredita zbog toga što su radovi bili otežani zbog pandemije koronavirusa. Županijska skupština prihvatila izvješće o radu trgovačkih društva Piškornica i Piškornica sanacijsko odlagalište za 2019. godinu. Prihvaćeno je izvješće Agencije za razvoj Varaždinske županije koja je u 2019. godini pripremala i provodila ukupno 67 projekata iz nacionalnih EU i međunarodnih fondova. Prihvaćena su godišnja izvješća Garancijske agencije Varaždinske županije i Zone Sjever. Vijećnici su prihvatili izvješće o stanju zaštite od požara na području Varaždinske županije za 2019. godinu te izvješće o izvršenju godišnjeg provedbenog plana unapređenja zaštite od požara za Varaždinsku županiju za 2019. godinu.